Dakle, danas smo podcrtali neke od zaključaka sa jučerašnje sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine, jer smatramo da nisu dobili dovoljnu medijsku pažnju, da treba na njih obratiti pažnju. To su dobri zaključci koji se odnose na borbu protiv pandemije i borbu protiv migrantske krize. Tako da smo pozdravili zaključke kojima se traži aktivniji odnosi i konkretne mjere Vijeća ministara i koordinacionog tijela za zaštitu i spašavanje u borbi protiv pandemije koronavirusa, imajući u vidu novo povećanje broja oboljelih u zemlji i okruženju. Također, pozdravili smo set mjera kojima se traži aktivniji i konkretni pristup Vijeća ministara u borbi protiv migrantske krize, kao i naporima koje poduzima ministar sigurnosti Selma Cikotić. Predsjedništvo je, pored toga, tražilo od kantona u Federaciji BiH, koji do sada nisu ispunili svoje obaveze odnosno na strategiju borbe protiv trgovine ljudima, da to odmah učine. U vezi sa takozvanim malim Schengenom, predsjedništvo juče donijelo inicijativu da se rok od mjesec dana ispitaju efekti, dakle pozitivne i eventualno negativne strane onoga što nudi taj sporazum. Mislim da se sporazum previše ispolitizirao. Radi se dakle o sporazumu koji treba da omogući ubrzano kretanje, olakšano kretanje roba, ljudi i kapitala. Dakle, to nije neka nova politička asocijacija. Dalje, ponovili smo naše stavove u vezi odluke državnog vrha Hrvatske da pozovu Milorada Dodika na razgovore u Zagreb, koja nas je zaista iznenadila i ne vidimo svrhu podržavanja faktički na taj način politike koju oličava gospodin Dodik, preskačući predsjedavajućeg predsjedništva gospodina Šefika Džafrovića, koji oličava jednu potpuno drugačiju stabilizacijsku i reformsku politiku. Ne znamo zašto su to učinili. Mislimo da to nije dobro ni za Hrvatsku, ni za Bosnu i Hercegovinu, niti za odnose Bošnjaka i Hrvata. U vezi sa pregovorima SDA i HDZ i mojim sastankom sa gospodinom Čovićem od prije dva dana, dakle, trebamo biti jasni. Besmisleno je razgovarati o izmjenama izbornog zakona ako nismo implementirali rezultate izbora od prije dvije godine. Evo, sad će godinu dana kako nije popunjen Ustavni sud Federacije BiH voljom gospodina Čavare, predsjednika Federacije. Dakle, dok se te dvije stvari ne urade, pregovora neće moći biti. Ne možemo ucijenjeni nastavljati pregovore. I u nastavku eventualnom pregovora mi ćemo tražiti mehanizme koji će definitivno onemogućiti da se više takve stvari ponavljaju. Hrvatska strana ima svoje zahtjeve po pitanju takozvanih legitimnih predstavnika, a mi imamo naše zahtjeve koji će unijeti mehanizme koji će zauvijek onemogućiti ovakvo ponašanje bilo koje strane u BiH. Ponovili smo zahtjev Vijeću ministara da u parlamentarnu proceduru konačno uputi zakon o javnim nabavkama, zakon o sukobu interesa, izmjene i dopune zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, kao i akcioni plan za provođenje strategije reforme javne uprave. To spada među 8 prioriteta, čijom bi realizacijom BiH stvorila kredibilnu pretpostavku za dobivanje kandidatskog statusa za članstvo u Evropskoj uniji. 3 od 8 uslova smo do sada ispunili. Pozdravili smo napore premijera Fadla Novalića i vlade Federacije BiH da se ubrza donošenje mjera podrške za najteže pogođene sektore poput turizma, ugostiteljstva, izvoza, prevoza i aviosaobraćaja. Također pozdravljamo namjeru vlade Federacije BiH i pozivamo federalni parlament da se usvoji novi set reformskih zakona koji će omogućiti smanjenje doprinosa i druge fiskalne mjere i čime bi se dao novi zamajac ekonomiji u Federaciji. Podržavamo rad svih državnih organa da nepristrasno i profesionalno provedu istragu po pitanju iznesenih nepravilnosti vezanih za opće izbore 2018. godine na području općine Sanski most. I pitamo se šta se čekalo, evo dvije godine, jer se čekali ovi lokalni izbori pa da se krene sa još jednom aferom. U svakom slučaju, ukoliko se navodi pokažu tačnim, organi SDA će sankcionirati odgovorne u svojim redovima. I konačno, pozvali smo tužilaštvo BiH da pokrene i ubrza istragu na temelju navoda iznesenih pred sudom BiH da je premijer entiteta RS Radovan Višković učestvovao u premještanju masovnih grobnica Bošnjaka ubijenih u srebreničkom genocidu i na taj način u prikrivanju zločina i počinjenog genocida.